Zajedno. Woo!
I Kruška poslati jednu loptu. Rukometaš Kruška! Opa, sedmerac! No dobro, eto, to je bilo sve od nas za večeras. Sada ćemo svi zajedno zapjevati. Samo prije toga, Tulum se nastavlja u disku, znači svi ste pozvani tamo. Hvala vam lijepa što ste bili s nama. Program ćemo završiti onako kako smo ga i počeli. Ugasimo svjetlo jer će biti raketa.
mi cijela devet medaljica. Laku noć! Evo ti kurac. Then do you touch it?